Evo gospođo, možete li mi molim vas reći zbog čega ste vi danas ovdje na Festivalu Slobode? Ja sam danas ovdje prvenstveno zato što sam se nedavno vratila iz Australije, pobjegla sam iz Alcatraza, tamo je previše stvari, odmakle se kontrole. I ovdje sam da se povežem sa ljudima s kojima rezoniram i razmišljam slično. A to je znači prvenstveno da svaki individualac u ovoj zemlji ima pravo na vlastiti izbor i na vlastite odluke vezane za medicinske tretmane. Da li vi mislite da ste vi teoretičar zavjera, antimasker ili antivakser? Kako bi vi sebe doživjeli? Apsolutno. Ja nisam anti ništa. Ja sam prvenstveno za slobodu izbora. Ja sam individualac koji ima sposobnost kritičkog razmišljanja i zahvaljujući moje sposobnosti kritičkog razmišljanja došla sam do nekakvih zaključaka koje mi nalaže zdrav razum, intuicija i iskustvo u mome životu, da mjere koje nam se nameću i pravila nezakonska koja nam također nameću, jednostavno se kosi sa mojim uvjerenjima, sa mojim spoznajama, činjenicama, znanjem, iskustvom i svim čim sam bila u kontaktu svoje 40. Spomenuli ste malo prije medijsko izvještavanje vodećih medija, kako vam se to čini? Pa rekla sam vam, za mene su to sve prodane duše, jer zna se tko su vlasnici medija, to su nažalost sve ljudi koji prvenstveno vode računa o svom vlastitom preživljavanju, svoje vlastite egzistencije u ovim teškim vremenima i nažalost i njima svi su zavezane ruke i pretpostavljam da većina njih koji izvještavaju stvari, da se kose sa njihovim moralnim načelima, to rade protiv možda svoje volje, ali su prisiljeni. Kako komentirate narativ kojeg nameće vlada i stožer kroz svoje odluke i način na koji komuniciraju sa javnošću? Pa evo, pošto sam se tek nedavno vratila iz Australije, ja sam za vrijeme života u Australiji paralelno promatrala i pratila znači izvještavanje australske vlade sa izvještavanjem hrvatske vlade, kanadske, američke i drugih svjetskih vlada. I moj zaključak je da njihov narativ dolazi manje više iz istine. Hrvatski branitelj svi narativi prilično, ali su izvještavali ovo, a vi sada ključno. Prošao sva boje,